Dugogodišnji igrač i kapiten nogometnog kluba Travnik Elvedin Varupa preminuo je jučer iznenada u svojoj 40. godini života. Cijelu svoju igračku karijeru bio je vezan za ekipu Travnika, za koju je odigrao preko 700 utakmica i samim tim ostao upisan kao jedan od igrača sa najviše nastupa u Premier ligi. Od aktivnog igranja oprostio se prošle godine, a posljednji nastup zabilježio je na utakmici u Prijedoru. Posljednju počast legendi sa Pirote na mezarju Grbavica kod Viteza odali su rodbina, mnogobrojni prijatelji, bivši saigrači te predstavnici nogometnih klubova i navijači. On je sigurno jedna legenda i mogu reći drugi sinonim za nogometni klub Travnik. Kada pomenete u nogometnim klubovima u BiH, prva asocijacija je Elvedin Varupa i ne znam, zaista teško nam je svima, pogotovo kada čovjek u tim godinama napusti, znači ode. Proveo sam dosta vremena sa njim, jedno 8 godina već. Zajedno smo igrali stvarno, to je bio jedan čovjek koji je bio primjer kako na terenu, tako van terena. Od prvog dana kad smo se upravo, bio ista osoba, pa do dana kada nas je napustio i kada otišao iz kluba. Utakmica drugog kola između nogometnog kluba Travnik i fudbalskog kluba Sarajevo odgođena je za sutra, te će prije samog početka šutnje biti odana počast ovom legendarnom igraču bosansko-hercegovačkog nogometa.